Ne postoji mjesto koje me od djetinjstva toliko fasciniralo poput Uskršnjeg otoka, pa sada kada sam navodno odrastao, vrijeme je da posjetim taj misteriozni otok na kraju svijeta. Vrijeme je da krenemo, vežite se, polijećemo. Uskršnji otok, originalno zvan Rapa Nui, najizoliranije je mjesto na svijetu. Pripada Čileu i nalazi se usred Tihog oceana, 3700 km udaljen od Santiago do Čilea. Nakon leta od 3 sata sliječemo u zračnu luku Mataveri, definitivno najsigurniji aerodrom na svijetu, s obzirom na to da na njega sliječe tek jedan avion dnevno. Hangaroa je jedini grad na otoku i broji tek 4000 stanovnika. Od zanimljivosti bi istakao crkvu Santa Cruz u kojoj je vidljiv vjerski sinkretizam, to je simbioza katoličke vjere i Rapa Nui tradicije, kao i osebujno groblje Tahiti koje odiše pozitivom i tradicijom. Genetika je dokazala da su prvi stanovnici otoka bili polinezijskog podrijetla, a prema predaji kolonizirali su otok u 7. ili 8. stoljeću nakon Krista, predvođeni kraljom Hotomatuom. Navodno su pristali na plažu Anakena s tek nekoliko kanua i zatekli rajski otok prepun životinja i divovskih palmi. Danas je otok gotovo bez stabala, a u njegovu obalu stalno udaraju jaki valovi. Unajmljujem terensko vozilo i obilazi mali otok dimenzija tek nekih 25 puta 15 km dužine, odnosno širine. Turista je jako malo, što je dobro, ali su zato životinje sve prisutne. Od konja i krava koji slobodno šeću otokom, pa do karakara sokolovki i pasa lutalica, kojih je jako puno, ali nisu agresivni. Otok je nastao erupcijom tri vulkana. To su Poike, Rano Raraku i Rano Kau, kojeg prvog obilazim. Ispunjen je do pola kišnicom i jako interesantan za fotografiranje. Najveća atrakcija otoka su moai kipovi. Da odmah razjasnimo, ti kipovi nisu glave kako mnogi ljudi misle za njih. Oni imaju svoja tijela, samo što su neki često fotografirani kipovi zatrpani zemljom do vrata. Da savladamo Rapa Nui terminologiju. Moai su kipovi, a hu je sveto postolje na kojem se oni nalaze. Bilo je izgrađeno preko 1000 kipova koji su u prosjeku bili veliki od 6 do 8 metara i težine preko 80 tona. Većina su bili leđima okrenuti prema moru, a licem prema centru otoka. Jedino mjesto na kojem kipovi gledaju put mora je svetište Ahuakivi. 7 moaja predstavljao kralja Matua i njegovih 6 nasljednika. Nastavljam prema vulkanu Rano Raraku, koji je starosjedijocima služio kao kamenolom za izradu moaja. Fascinantno je što se u podnožju vulkana nalazi stotinjak dovršenih i nedovršenih kipova koje je prekrila zemlja, pa se mnogima vide samo glave. Nameće se zaključak da je radnike zatekla neka tragedija, zbog koje je iznenada prekinuta proizvodnja kipova. Najvjerojatniji rat, glad ili tsunami. Možda sve zajedno. Smatra se da je za izradu jednog kipa trebala raditi deseteročlana ekipa i to punih godinu dana. Neki su bili i pravi divovi, poput ovog nedovršenog rekordera od čak 21 metra dužine i, pretpostavlja se, težine od čak 270 tona. Iz vulkana Rano Raraku su se diljem otoka transportirali moai. Neki tvrde da su starosjedioci posjekli sva stabla zbog transporta i da su zapravo time presudili sami sebi. Drugi pak tvrde da su ih klatili konopcima, a da je šumu ubio polinezijski štakor koji je pojeo svo sjemenje palme. Bilo kako bilo, diljem otoka se mogu vidjeti kipovi koji nisu došli na odredište. Jako puno ih se polomilo tijekom transporta.
Najveća skupina moaija na jednom mjestu je Ahu Tongariku, podno vulkana Poike. Čak 15 moaija je jako dobro očuvanih. I na kraju, koji zaključak da donesemo? Rapa Nui je bila civilizacija koja je na svom vrhuncu brojala čak 15.000 stanovnika. Smatram da je njenom kraju doprinijelo više faktora. Ali najviše je kriv moaj, to jest fasciniranost domaćina izradom tih neobičnih kipova. Jedino pitanje ostaje na kraju, nalik na koga su ju radili? Tajnu znaju samo oni, moaji.